52 kamere na 12 raskrsnica vršće danonoćni nadzor nad građanima Bihaća, ali i jamčiti sigurnost na ulicama. Sistem videonadzora koji pokriva šire područje grada pušten je u upotrebu u okviru projekta Siguran grad, za koji je sredstvima Vlade Federacije izdvojeno oko 540.000 maraka. Mišljenja građana podijeljena. Vjerujte meni da je dobro. Znate zbog čega? Ljudi će malo pametce, koliko toliko da poštuju, mora spoštovati. Znakovi se moraju poštovati. S jedne strane će poboljšati sigurnost građana, a s druge strane smatram da će i njihova privatnost na neki način biti ugrožena. Ko radi ispravne stvari, onda nema čega da se boji. Ako je za sigurnost građana, onda u redu. Iz MUP-a Unsko-sanskog kantona ističu kako će ovaj sistem nadzora imati ključnu ulogu kako u prevenciji kriminala i smanjenju broja prekršaja, tako i općenito poboljšanju sigurnosti građana. Funkcija ovih kamera je video nadzor. Uz video nadzor, određen dio kamera sad trenutno već snima registracije. A za u budućnost, softver je tako napravljen, to je takav je projekat da se ovaj softver može nadograđivati. Znači u narednom periodu će biti softver nadograđen gdje će se moći evidentirati prolazak kroz crveno, gdje će se moći mjeriti brzina, gdje će se moći mjeriti, u stvari vidjeti pojas i ostale stvari. Kontrolna soba koja je predstavljena gradonačelniku Bihaća i kantonalnom premijeru pruža kompletnu funkcionalnost, pregled i nadzor cjelokupnog sistema. Cilj je da ovaj projekat zaživi na području cijelog Unsko-sanskog kantona. Primjer nad gradom Bihaćom kao našim administrativnim centrom koji ćemo sutra zajedno sa ostalim općinama i gradovima našom upravom policije preneti na sve ostale. Ovo je prilika i da pozovemo naše načelnike i gradonačelnike da dio sredstava kroz svoj budžet, a dio sredstava mi preko Ministarstva unutrašnjih poslova i uprave policije planiramo i da zaokružimo ovu priču na cijelom kantonu u narednoj godini. Nadležni također uvjeravaju kako kamere neće utjecati na privatnost građana te da će se snimci isključivo koristiti u okviru policijskih struktura i pristup njima vršiti samo na osnovu zakona.